U trenucima kada su sve prodavnice već davno zatvorene, a čak i kiosci su prestali da prodaju piće su mnjivim ličnosti. Otkud baš ti? Otkud ti? Otkud ti? Otkud ti? Otkud ti? Otkud ti? Otkud ti? Dobar dan! Ja sam Tadija Čeluković, ovo je novo epizode emisije beogradska kronika, a moj današnji gost je moja najveća konkurencija, Damjan Humski. Dobrodošao, Damjane. Dobrodošao, Tadija, i pozdrav, dragi slušatelji, dobrodošli u novu epizodu emisije Otkud ti. Ja sam Damjan Humski, a s nama je danas moja najveća konkurencija, Tadija Čeluković. Aj, ponovimo, jebi ga si se kod pozdrav, dragi e, slušatelji, bože. aj, ponovimo zbog toga. Aj, znači, aj. Ono, aj mi aj, da nije baš prva. Da, da nije baš prva. Znači samo lagano. Dobar dan, ja sam Tadija Čeluković, ovo je nova epizoda emisije Beogradska kronika. A moj današnji gost je po mnogima moja najveća konkurencija, Damjan Humski. Dobrodošao, Damjane. Dobrodošao, Tadija. Pozdrav, dragi slušatelji, dobrodošli u novu epizodu emisije Otkud ti? Ja sam Damjan Humski, a s nama je danas moja najveća konkurencija, Tadija Čoluković. Dobrodošao, Tadija. Hvala, Damjane. I evo za početak, zašto si mi ukrao emisiju? Kad sam saznao da ću te intervjuirati, odlučio sam pitati neke kolege što ti zapravo radiš na ovom faksu, ali niko mi nije znao odgovoriti, pa evo Tadija, predstavi nam se u kratkim crtama, molim te. <hums> Damjane, otkud ti je ovdje? A čekaj, javljaju mi upravo da studiraš dramaturgiju. Tješiš li s ovim emisijama da ipak možeš nešto napisati? <laughs> A dobro, kad me već to pitaš, ja bih odgovorio jednim kontra pitanjem. Jel moraju pitanje uvijek da ti budu klišeizirana i opšte mesto? <laughs> da odgovorim na to kontra pitanjem. A u kojoj epizodi tva emisija postaje suvisla? Uf sad. A čekaj, a zašto ne možeš da izbjegneš patetiku ni jednom svom intervjuu, pa čak ni u ovom? Smišljaš li na mjestu svoje emisije ili planiraš da zvuče improvizirano? Oh, yeah. <clears throat> otkud takav naziv tvoja emisija, otkud ti? Pa za tebe sam Tadija parafrazirao svoje uobičajeno pitanje u zašto ti? <laughs> A dobro, to zašto ja, to, to ćemo ostaviti slušateljima, ali mene zanima ko te je lagao da znaš da vodiš program? Ili još bolje, što su ti krivi ti jadni ljudi? Ko je taj čovek koji ti je dao emisiju? Čime si ucijenio urednike Kradija da te puste u eter? samo nemoj to, samo nemoj to. Mislim, ja ne znam ko je taj čovjek koji je tebi dao emisiju. <laughs> A tad je ja, evo jedno, um, jedno među nama, može? Može. Je li tebe itko nadležan zapravo odobrio ili si iskoristio trenutak? Ispalo ti je nešto. A nije ni meni lako. Ali ne samo zato što mi je nešto ispalo, ali sam znaš da sam ja broj jedan. Mislim, svjesno si toga, jel? E, da. poslušao sam, Tadija, tvoju zadnju epizodu. Nije li krajnje vrijeme za logopeda? <laughs> ali vidi, ti si u jednoj svojoj emisiji prilikom postavljanja pitanja priznao da su ti pitanja glupa. Kada si spoznao najveću istinu o svojim pitanjima, a to je da su glupa? <gled> hm. Uspjeva li radio kao format dovoljno prekriti tvoj manjak karizmi ili si i dalje u potrazi za što subtilnijim formatom? E, ali znaš šta, Dostojevski kaže da glupan koji je postao svestan da je glupan, nije više glupan. Da li se time vodio? Oh. Tadija, o čemu se zapravo radi u BG Kronikama? Reci, molim te, za sve nas izuzev tebe koji nismo gledali. Pa... Ali recite mi nešto drugo. Koncept tvoje emisije se vidi kroz nekoliko pitanja. Uh -huh. Kaj radiš, čime se baviš, na šta briješ? Mislim, možda si mogao samo sebi da odgovoriš na ta pitanja. A, A rec ti meni, odgovori mi na ovo. Jes pokušao voditi Beogradske kronike i u Beogradu ili ti samo ovdje nije uspjelo? ovaj... Uh... E, ali Miroslav Škoro ima pesmu Otkud pravo. <laughs> <laughs> pa ne? mi smo ovdje na kradiju zajedno stvarali kvalitetan sadržaj, a onda si ti je došao. A što kažeš skoro, otkud ti pravo da vodiš takvu emisiju? A znaš, Tadija, kažu da svaki dobar umjetnik krade. Je li te to nagnalo da mi ukradeš emisiju i osjećaš li se konačno kao umjetnik? Pa vidi, ja ne znam koja emisija ovdje prva nastala, tako da... <laughs> Ona Ali... je neko prvi vidio. ne, <laughs> ja, zanimljivo je da se u svojim emisijama baviš filmom, pozorištem, teatrom, a meni interesuje jedna stvar, ideš li ti ikada u kino i u teatera? Pa to je definitivno zanimljivo pitanje, Tadija. Ali da ti postavim jedno kontra pitanje. Zvuči li tvoja uvodna špica namjerno kao noar Pornić i zašto je ona još od svega najbolji dio tvojeg programa? <laughs> Ali nikako, znaš, baš kad, kad čujem ovo pitanje, Onda bih se na ovo moje prethodno i nisam te za džabe pitao da li ideš u bioskop i u pozorište. Jer po načinu na koji vodiš razgovore, rekao bih da nisi odavno ništa čitao. Stvarno bih rekao da odavno nisi ništa čitao. I kao da su ti pornići stalno na umu. Ja sam li u pravu? Čuta je znak odobravanja. Kažu da nikad nisi preskočio emitiranje. Baviš li se ičim drugim? to zapravo dosta govori ko je ovdje profesionalniji. <laughs> mislim, pazi, emisija ti nosi naziv kao brojni narodnjački hitovi. Stari latini kažu da je ime preznak. Znači, s tobom je trebaš da garantovan, jebote. <laughs> <laughs> Ali Tadija, sad malo na širo sliku, jeli? A, mislim da je važno da proširimo ovo iz akademskih krugova. Tadija, bio si suradnik na filmu Teret, koji je, kao što svi znamo, završio u Kanu, Čestitke. Reci nam, kako je biti teret? Učimo tebe. <laughs> Učimo tebe, ali nešta, jesi ti bio nekad u Beogradu? Jer kao moj koncept je da razgovaram s ljudima koji su na neki način vezani za Beograd i ako jesi onda okej, okay, ali čini mi se da nisi bio nikad. I kako nemaš srama da gostuješ onda ovde? Mislim, stvarno. A dobro, sad, ko tu, ko tu gdje gostuje? Ali evo, ako te tiješi, idem u Beograd za par dana sa predstavom, tako da, eto, dođi i ti ako ćeš moći. Ne bih ti pravio promociju za tu predstavu, iako je dobra. <laughs> <laughs> Tadija, dobitnik si nagrade Prijatelji Dece. Trebaju li se djeca bojati? A sad... Nekako mi je retoričko pitanje. Znaš <laughs> ali zapitao si se ko kome ovdje ulazi u termin i ko kome ovdje gostuje. I mene zanima, jesi ti zapao možda u neko dužničko ropstvo i koliko plaćaš sagovornicima da gostuju kod tebe? Pa, uh, znaš šta, nije sve u novcu, ali evo kad uh, vidim da imaš jako kreativne ideje za pitanja, vjerojatno zbog toga što se baviš dramaturgijom, a moje sljedeće pitanje je zapravo povezano s time. Za nekoga tko se bavi dramaturgijom, mnogo rečenica započinješ sa majstore, brate, šefe. Hiniš li kvartovski stil ili je do razine pismenosti koju imaš? Mm, do razine pismenosti. <laughs> to sam i mislio. <laughs> ja, ali vidiš, Šuška se nadu na i na oceku glume pošto sam se ja malo raspitivao o tebi, da ti ovo nakradio samo jedna u nizu loših uloga. Dokle više, Damjane? Dokle šta, to od trnja do zvijezda, šta bi se reklo. Ili ti u mom slučaju od zvijezda do trnja. <laughs> Nego, otkud tebi inspiracija za ovakav tip programa? Naravno, osim, osim toga što si vidno inspiriran mojom emisijom. A ne, ja mislim da ljudi nadu Adu imaju jednu ključnu manu i ne mogu da se odluče koja od nas dvojice bolji. Mislim, to je za mene najveći problem akademija, slažeš li se? Pa ja mislim da je najveći problem akademije to što ti misliš da je to najveći problem akademije. Ali da te pitam, uh, upozoriš li ljude koje intervjuiraš da ćeš potratiti njihovo dragocjeno vrijeme i ako da, zašto to ne kažeš i slušateljima? E sad, nisam toliko pošten. Ko prizna. E, ja, ali postoji jedna veoma interesantna stvar kod tvoje emisije. Znaš, čovjek kad to sluša ima utisak da je to kao neka ispovedonica. Ti si kao neki fake psiholog. Mislim, bar tu ulogu okej okay, igraš. <laughs> Gle, barem jedna. Dovoljna je jedna dobra. A, a, probao sam anketu među slušateljima. A, zamolili su da netko drugi čita tvoja pitanja. Mogu su dobra. <laughs> Proveo sam još jednu, zamolili su da ih neko drugi piše. <laughs> Zanimljiva enketa, veoma interesantna enketa, ali baš u sklopu toga da ti ovo samo još jedna u nizu loših uloga, ja bih rekao, znači pazi, emisija ti ide jednom u mjesec dana, a traje manje od pola sata. Čekaj čoveče, zar i ovu ulogu ne možeš da odigraš kako treba i pošteno? A oprosti, ja mislim da nije u tajmingu kvaliteta. <laughs> ne <bi> se složio. <laughs> to dosta Mislim, govori. pogledaj tebe koji radiš svako malo pa eto, vidiš di si. <laughs> Ali to je interesantno pitanje jer, de ide kradio dok ti imaš emisiju? Stvarno ne znam, u kom pravcu idemo? Sve dalje od tvoje. <laughs> <laughs> A meni nekako uvijek izgleda kao da se raspituješ ko je meni gost, pa da onda lomiš glavu ko će tebi da gostuje kad ćeš prestati to da radiš humski, molim te. A dobro, sad ja moram opaliti kontru ponovno. Jesi ti mene ugostio ovdje samo zato da me natiraš da poslušam tvoju emisiju i s tim činom udvor stručim tvoju slušanost? Mislim da ovo je ovo posljednja Beogradska kronika. <laughs> Kako su govornici biraju tebe? A mislim, na to pitanje mi je veoma teško da ti te odgovorim, jer, pazi, sad mi kroz glavu provodi samo jedna stvar. Ako jednog dana postanem glavni urednik radija, znam koji će biti moj prvi potez i koju emisiju ću ukinuti. Koju? Pa pazi, kad budem ukinuo tu emisiju, više neće se niko pitati otkud ti, nego će svi reći homski, nismo te dugo videli, na sreću svih nas. <laughs> otkud ti... Obraz, Tadija. pokreće se nova reality emisija na kradiju. Zove se Beogradska kronika traži novog autora. sam li rekao previše? Uf. Ali ja stvarno ne znam kako ljudima nije na prvo slušanje bilo očito ko je bolji od nas dvojica. Mislim... Zato što tvoji još nisu ni poslušali. <laughs> Dobro, evo ovako. Slušaj me, znam da si imao bolja pitanja za mene i čestan ti na tome, ali, slušaj, lako je tebi bilo da se raspitaš o meni, jer o meni svi pričaju, a tebe ni doslovno, bar na radiju, niko nije čuo. <laughs> Hvala ti, <laughs> Ovoga, evo, sad kad smo ispucali ova otrovna pitanja, lagano ćemo zapakirati ovaj hibrid emisije Otkud ti i Beogradske kronike. Otkud ti u Beogradskoj kronici? Otkud ti u Beogradskoj kronici? A, da postavim još koje pitanje za kraj u malo ugodnijem tonu, iako ostavljamo mjesta za sequel. A, <laughs> Tadija, kako ti je na kradiju? ne, nadam se da i tebi dobro na kradiju, ukoliko i meni. <laughs> Bila je ovo još jedna epizoda emisije Beogradska kronika i emisije... Otkud ti? Pa otkud vi u Beogradskoj kronici? <laughs> Pitam ja vas. <laughs> <laughs> da nije sad rekao na kraju, imao bih lep kraj emisije ovako. Sad ćemo vidjeti ko je kome više napravio marketing i ko je kome nanao više štete. Slušajte Kradio, slušajte Otku Ti i Beogradsku kroniku. Do sljedećeg slušanja, Tadija Čeluković i Damjan Humski. Pozdrav. Lijep pozdrav. Pozdrav. Lijep pozdrav. Lijep. <laughs>